Dragi prijatelji, drago mi je da smo danas ovdje zajedno. Zajedno obilježavamo 23. obljetnicu osnutka 72. vojne policije Hrvatske vojske. Na poseban način sam u duhu danas s obiteljima naše poginule braće. Pozdravljam vas, predstavnike civilne vlasti i crkve. 72. vojna je jedna od postrojbi vojne policije koja je tijekom Domovinskog rata po zakonu o obrani izvršavala svoje temeljne zadaće. Na širokom prostoru zone odgovornosti zbornog područja Split i Južnog Bojišta od Karlovaga do Prevlake. 72. vojna je jedna od najiskusnijih postrojbi vojne policije, jer je sudjelovala u najvećem broju ratnih operacija i kroz svoju antiterorističku skupinu neposredno u borbenom djelovanju. Radom, požrtvovnošću, hrabrošću i disciplinom svojih pripadnika, 72. vojna je doprinijela pobjedi. Pobjedom u Domovinskom ratu ostvarili smo neovisnost i slobodu. Neovisan i slobodan čovjek odlučuje o svojoj sudbini. Neovisno i slobodno društvo odlučuje suvereno o svojoj budućnosti. Domovinski rat je temelj hrvatske državnosti. Demokracija je disciplina, sloboda, odgovornost. Danas okrenuti budućnosti. Mi želimo našoj domovini sigurnost, snažno gospodarstvo i vladavinu socijalne pravde. Mi to možemo čvrstim karakterom i zajedništvom. I ja vjerujem i mi vjerujemo u našu budućnost. Čestitam se na drugoj vojni. Pozvati ću sada još jednog ratnog zapovjednika, a danas ministra obrane Republike Hrvatske, gospodina Antu Kotromanovića. Nije ni trebala ići u napad, ali su bili u napadu.
I to je vrijednost i to je bila snaga da niste radili samo svoje one običajne poslove, nego ste bili ratnička postrojba. Ratnička postrojba i od vas je ispalo puno sjajnih zapovjednika kasnije koji danas služe unutar Oružanih snaga Republike Hrvatske. Današnja vojna policija to je pukovnik. Moderna, organizirana, ustrojena, iskala se u Afganistanu u zadnjih 10 i više godina bez jednog gubitka. Najteže zadaće su radili, najtežim pracima su provodili i osiguranja, a i drugih operacija u samom Afganistanu. Oružane snage Republike Hrvatske ne mogu biti i niti će biti nikada više u razini 1925. godine. Nema potrebe za tim. Mi smo članica NATO-a, članica Europske unije. Imamo danas 18.000 vojnika, ali imamo motiviranih, jakih i moćnih vojnika koji su spremni obraniti Republiku Hrvatsku tamo gdje god treba. Tamo gdje god interes Republike Hrvatske, ti će se ljudi jednako ključi kao i 2019. godine. Mi smo pobjedili u ovom stražu, apsolutno pobjedili. Prvi puta, rekao bih 95. godine, kao finale, a drugi puta, grand finale, bilo prije 2 godine, kada je Gotovina oslobođen, kada smo zakucali i stavili točku na ili po priče povijek. Više nema sumnje, ja mislim da nitko u Hrvatskoj ne sumnja u tome što je značila naša pobjeda. Nakon nekoliko stotina godina borbe za neovisnost, pobjeda je naša, utemeljena i stavljena Ustav Republike Hrvatske. I ja isto vjerujem u budućnost, kao što kaže Zrilić, kao što kaže Gotovina. Vjerujem zato što vidim ljude. Pričam, evo, Ante Gotovina, 20 zaposlenih, obožavam pričati sa njim o turama. To je moj uspjeh. Viktora, koji ima neko isto desetnje zaposlenih. Mika, koji danas ima najbolje restoran u Zagrebu, koji ga je guštiti sa pregačom i da radi baš na šutu za sve nas. To je budućnost. Ima puno ljudi ovdje među vama koji znam da rade uspješno, da mali biznis pokreću, da rade za nekoga, da imaju drugu karijeru, ja vjerujem budućnost. Ono što nam treba je savjest, optimizam i vjera. Mi jesmo 95. godine dali vojska, dali smo našim političkim vođama da kreiraju politiku, vidite Hrvatsku kako bi mi željeli i voljeli imati. Da li smo uspjeli? Nismo zadovoljni. Nisam ja zadovoljan. I puno smo mogli više napraviti sve političke elite, uključujući moju, za gospodarski rad, rast i stvaranje boljitka za Republiku Hrvatsku. A ne treba biti malo više. Treba biti optimist. Ne treba biti isključen. Ne treba širiti mržnju. I trebamo pokazati, barem mi, braća po oružju, šta je tolerancija i šta je borba za brat, borba za onoga, one ljude koji su bili s nama u rovu i kako se to podupre. I zato svaki uspjeh od vas je uspjeh svih nas. Danas je vaš dan i nikom ga ne može pokvariti, kako se kaže to u Splitu. Danas je dan sa 10 bolje policije, bolje policije, uživajte njemu. Sretan vam taj dan, sretna obljetnica i naravno, svima vama sretan Božić i Nova godina. Provedite ga u miru, u ljubavi. I citirajmo, gdje god stignemo u poruku koju nam je naš zapovjednik tada rekao. Okrenimo se u budućnosti. U prošlosti vi ste ljudi koji su izgubili, a mi smo apsolutni pobjednici Domovinskog rata. Hvala vam. Naši pripadnici 72. bojne, sada ćete vidjeti u jednom kratkom filmskom uratku. Pogledajte kako su to bili hrabri momci i naši sladjenici. Prije toga, najprije jedan veliki pljesak.